Znate li da Rijeka ima svoj riječki brend naočala Damir Tau? Pronašli smo ih u optici Damir na drugom katu robne kuće Ri, a danas predstavljamo ženske dioptrijske okvire iz bogate kolekcije koja nas je oduševila. Ovi su modeli prvenstveno lagani i ugodni za nošenje, a dizajn odiše elegancijom i ženstvenošću, naglašavajući posebnost, ljepotu i osobnost svake žene. Bogata kolekcija modela, oblika i boja jamči da će svatko pronaći ono najbolje za sebe, ono što mu najbolje pristaje. Damir Tau riječki je brend kvalitete, pristupačnosti, različitosti i tolerancije. Ove jeseni zato biramo upravo Damir Tau, jer naše oči to zaslužuju.